Pa nije bilo lagano, Istra je jako dobar protivnik, želim im svu sreću u nastavku. Drugo, mislim da smo već u 20. minuti imali svoje šanse gdje smo trebali povisiti. Obzirom s tim, imali smo mi svoje greške koje trebamo popraviti idućem tjednu, već iduća utakmica, tako da ćemo u ovom tjednu pokušati što bolje da protiv Varaždina odigramo još bolju utakmicu. Kako si ti zadovoljan svojom predstavom, bilo je dosta prodora, dosta si bio rastrčan, prolazio si u sredini, driblao, ubacivao, jako dobra predstava. Pa dobro, hvala vam na tome, ali opet ovo je momčadski sport, tako da cijela ekipa je zaslužna za to. Uvijek jedan pojedinac, dva, tri skoče, ali mislim da je cijela momčad zaslužna za ovo. Evo, nakon ove velike pauze krenuli smo s drugom utakmicom, drugom pobjedom. Teško izborene obje dvije pobjede, ali početak je tek krećen. Tako je, već evo nam je druga utakmica, polagano se privikavamo ovo bez gledatelja, eto napokon mislim da će što prije doći gledatelji na stadione da nas podrže i jedva čekamo to. Već početkom sljedećeg tjedna, vrlo brzo, nakon 4 dana dolazi nam utakmica s Varaždinom na Poljudu, što možemo očekivati? Pa tako je, mislim Varaždin je isto jedna jako dobra momčad, tako da idemo se pripremiti što bolje i idemo pobijediti. Osjećaj je stvarno poseban, debitirati za Hajduk, jedna jako velika stvar. Jako mi je drago što mi je trener pružio šansu, pogotovo u prvi 11. I drago mi je što smo pobijedili i mislim da je to najvažnije svega. Kako si se osjećao kad je danas trener rekao da počinješ od prvih 11? Evo, nedavno si se tek priključio o trenizima prvi momčad i evo sad si već dobio priliku da startaš. Da, a iznenadio me malo, već mi je to rekao trening prije utakmice, ali iznenadio me onako dosta, ali šta kao već rekao. Kako, je li bilo treme? Pa malo pozitivne prije utakmice, ali opustite dosta igrači i treneri, tako da je bilo dosta lako početi. Jesi li ti zadovoljan svojom predstavom? Bilo je dosta trke u sredini, dosta si zatvarao, pa otvarao, davao, izgledao je to jako dobro za prvi put. Pa bilo je dosta trke, stvarno teška utakmica. Pa zadovoljan sam svojom igrom za debi, ali mislim da se to može još dignuti na dosta veću razinu. Nekoliko riječi u Istri, dosta dobra ekipa, organizirana, nije bilo lako pobijediti. Da, dosta organizirana, pogotovo u obrani. Drugo poluvrijeme još pogotovo teže nego prvo, ali mislim da smo zasluženo pobijedili. Pa evo, čvrsta, prava muška utakmica. Nažalost, primili smo gol u početku odmah utakmice. Kasnije neke svoje šanse nismo iskoristili. Isto, evo, ponavljanja se neke stvari od prije, od Rijeke, gdje svoje šanse ne zabijemo. Primimo, eto, nažalost, odmah na početku i kasnije ne uspijemo tu utakmicu koju dovedemo u egal, to pretvoriti u gol. Eto. Čestita na Hajduku na pobjedi i eto, sretno i dalje. Pratili smo i tu prvu vašu utakmicu i sad danas ovo protiv Hajduka da ste igrali, dosta organizirano djelujete, ne stvaraju protivnici puno šansi. Nažalost, za vas ne možete doći do bodova još uvijek, ali sljedeće dvije utakmice su vam sa izravnim konkurentima za ostanak. Inter pa Varaždin, vjerojatno najvažnije u sljedećem tijeku nastavku prvenstva. Pa evo, cijelu sezonu nam se ponavlja više manje ista priča, da tu smo negdje, a nikako da to pretvorimo u golove i u bodove, što je najbitnije. Jel? Imamo sada te dvije utakmice ispred sebe koje mogu dosta toga odrediti i ne trebaju. Igramo protiv izravnih konkurenata dole u borbi za opstanak. Tako da idemo utakmicu po utakmicu, spremiti se. Imamo sad 3-4 dana do Zaprešića koji nam dolazi ovdje na naš stadion. Tako da ništa, spremiti se maksimalno, analizirati greške, svesti ih opet na minimum da se ne ponavljaju. Jel? Ići 100%, 120% da bi uzeli pobjedu i malo se odmakli od njih.